Sjećate li se vjerojatno najdinamičnije priče sa Kvarnera koju N1 prati? Riječ je o priči o otoku Iloviku koji se nalazi neposredno uz Lošinj. Dakle, ovo je Lošinj, ovo je otok Ilovik, ovo je Uvala Mrtvaška. Zašto je ona bitna? Zato što su Ilovčani oduvijek imali najbržu i najjednostavniju, najlogičniju vezu sa svijetom upravo ovom kratkom brodskom vezom, sve do trenutka kada je županija zajedno s gradom Malim Lošinjem odlučila da će Mrtvaško izgraditi ogromnu luku u koju brodovi sa Ilovika uopće više ne bi mogli pristajati. Zbog toga su se Ilovčani počeli buniti, smatrajući da su žrtve i prisiljeni ploviti puno sporijom, puno dužom i trećinu godine po njihovim tvrdnjama neplovnom rutom do Maloga Lošinja, a onda su putem otkrili i brojne stvari zbog kojih su zaključili da je riječ o malverzacijama, sve su prijavili Olafu. Prosvjedovali su, bili su uhićeni, međutim na kraju su nadležni odustali od tih radova. Međutim, Ilovčani nisu stali, kažu da su razotkrili i dodatne vrlo sumnjive poslove. Danas su objavili nekoliko dokumenata. Za početak objavili su dokument iz kojeg je vidljivo da je tvrtka koja je trebala graditi ovu luku odustala dva dana prije hapšenja Ilovčana uopće od posla, pa se postavljaju pitanje zašto je bilo potrebno da policija vrlo grubo uhiti doslovno svakog 10. stanovnika otoka zbog projekta koji je propao puno prije svega toga. Otkrili su još jedan dokument koji pokazuje da je osiguranje Klem nakon što se sve ovo dogodilo dobilo dodatne ugovore koji su bili samo za ostatak 7. mjeseca teški više od pola milijuna kuna, a kažu oni kroz cijeli 8. mjesec teški milijun kuna. Kažu čemu je to bilo potrebno ako su se prije toga sve te priče raspale i ako se od posla odustalo. Danas je govorio o svemu tome Ladislav Radoslović iz mjesnog odbora Ilovik na konferenciji u Rijeci. A 7.7. sklapaju ugovor o čuvanju gradilišta koji ne postoji, gdje samo za ostatak 7. mjeseca plaćaju 446.000 kuna. Znači do kraja, do negdje 9. mjeseca i pretpostavljamo da je taj iznos oko milijun kuna, ali dokumentaciju ćemo dobiti. To nije njihov novac, to je naš novac koji se trošio nenamjenski i samo zato da bi oni dva mjeseca sakrivali da je projekt Mrtvaška propao. Dakle, to je bio jedini razlog, dakle radi osiguravanja, odnosno očuvanja svojih političkih pozicija, dakle odnosno dakle da im vjerojatno opozicija ili javnost dakle ne bi znala. Dakle, što su i kako su radili. I zato su utrošili milijun kuna. Međutim, problem je puno, puno dublji. Znači, u cijelom tom razdoblju, to bih želio reći, su ti isti Klem zaštitari legitimirali ljude, ne samo mještane otoka Ilovika, nego i sve građane koji su htjeli doći na Ilovik. Dakle, niko nije mogao doći na Ilovik da mu Klem zaštitari nisu dali odobrenje da dođe na otok Ilovik. Zamislite koliko se tu utječe na ljudska prava. Danas je cijela ta Uvala Mrtvaška u puno lošijem stanju nego što je bila prije intervencije policije. Znači, sanacija je provedena na taj način da je građevinski otpad od iskopa nabacan na put, tako da mi ne možemo s autima dolaziti do našeg mulića. Mi moramo imati prijevoz kao što smo ga imali 10 godina do administrativnog središta. A naše administrativno središte je grad Mali Lošinj. Znači, u gradu Malom Lošinju se odvija nastava za učenike, izvan nastavne aktivnosti, ljudi idu liječniku, dakle ljudi odlaze na posao. Jer grad Mali Lošinj ne želi osigurati kopneni prijevoz. Dakle, oni se sad osvećaju, kao što je sanacija s našim novcem, otprilike nekakav za iznos od 200.000 kuna provedena na način da nam se lučka uprava i župan Komadina osvećuju za propast projekta. Dakle, s našim novcima, naše novce troše da bi se nama osvetili. Na isti način postupa i grad s komunalnu vezu. Bio Ladislav Radoslović, mi sad odlazimo uživo u Rijeku, tamo nas čeka nezavisna zastupnica u Županijskoj skupštini Primorsko-goranske županije Iva Rinčić. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav iz Rijeke. Kako vama, gospođo Rinčić, djeluju ova dva dokumenta, odnosno produljenje na više od mjesec dana nakon što su poslovi propali usluge zaštite, kao i uopće policijska akcija nakon što je ugovor već otkazan?
Da, pa to je jako zanimljivo, o tome smo danas pričali i nastojali sve to staviti dakle u nekakav kontekst. Ja bih posjetila na činjenicu da je javno saznala za raskinuće ugovora 12.8. Da bismo, evo, kao što smo čuli malo ranije, ugovor bio raskinuti 2 mjeseca ranije, dakle 11.6. pa se zaista možemo pitati što su oni radili ta 2 mjeseca i zašto se od javnosti skrivalo navedelo. Datum 11.6. znakovit je još iz niza razloga. Kao prvo, ovo što ste spomenuli da je akcija, represivna akcija u kojoj se nastojalo nasilno zauzeti mrtvašku provedena 2 dana kasnije, dakle 13.6. koja je rezultirala, pa rekla bih, nezapamćenim nasiljem prema stanovnicima jednog pučinskog otoka i vrlo neugodnim situacijama i snimkama kojima je svjedočila cijela naša javnost. To je sigurno jedan segment onoga što se od javnosti krilo, no isto tako nekoliko tjedana kasnije, kao što je rečeno, se i dalje nastavlja, dakle, skrivati od javnosti. Prvo, i ministar spominje u javnosti jednako tako da treba ustrati na izgradnji luka, podsjetila bih, već tada je ugovor, dakle, razvrgnut. On je 11.6. razvrgnut. No, i županijska lučka uprava, i županija, na neki način i grad Mali Lošinj, nadležno ministarstvo, i dalje sve to kriju od javnosti. Jedan od oblika toga jest i ono što se dešava, dakle, 7.7., a to je upravo ovo što ste spomenuli, da nadležni ravnatelj, dakle, Filip Alija, potpisuje ugovor za 23 dana čuvanja gradilišta u iznosu od gotovo pola miliona kuna. Naše pitanje je zapravo koje se to gradilište uopće čuva, koje gradilište, od koga se čuva, za koga se čuva i slično. Još uvijek nemamo informacije oko toga koliko je sve to i koliko će jest plaćeno, dakle, za kolovoz, odnosno za ostatak rujna, no u svakom slučaju govorimo o netransparentnom i protuzakonitom kršenju javnih sredstava. Što između ostalog, naravno, ono o čemu smo danas nastojali još govoriti na Recite. Između ostalog, problem o kojem se danas jednako tako govorilo na presici jest i problem, dakle, sanacije luke Mrtvaška. Podsjetili bismo da je prije nekoliko tjedana vraćena ključna linija, dakle, Mrtvaška i Lovik. No ono što je ostalo neriješeno jest problem, dakle, sanacije Mrtvaške. Danas je župan na svom kolegiju govorio o tome kako je luka Mrtvaška sanirana. Riječ je o trošku od 200.000 kuna, no ono što moramo reći jest da ona nije vraćena u prvobitno stanje, bez obzira što se nastoji javnosti plasirati drugačije. Ja zaista pozivam novinare da se odazovu i da odu vidjeti na što liči Mrtvaška i na koji način je uopće stanovnici Lovika, odnosno njihovi gosti, mogu koristiti, odnosno zašto im je uopće otežano, a to je primjerice da se s autom, odnosno sa vozilima interventne pomoći, ne može doći uopće do samoga Mulića. Osim navedenog, dakle, vraćena jest morska luka, no još uvijek građanima nije vraćen prijevoz od luke Mrtvaška do samoga Maloga Lošinja, što jednako tako jest nešto što je bilo osigurano prije početka cijelog ovog projekta i što spada, rekla bih, u vraćanje u ono prvobitno stanje. Danas je gospodin Radoslović govorio o tome da se Ilovčanima osvećuju županija i grad Mali Lošinj. Mislite li da je to doista tako? Pa kako drugačije tumačiti 2 mjeseca skrivanja informacije od toga da je ugovor razvrgnut 11.6. Kako drugačije tumačiti da se provodi nasilna akcija ulaska? Kako drugačije zapravo tumačiti, dakle, da se kontroliraju građani i njihovi gosti tijekom ovog ljeta i da im se ne dopušta slobodan pristup Mrtvaškoj, Muliću i odlasku, dakle, na Ilovik? O tome što stoji iza njihovih namjera zaista ne možemo suditi. Mi smo već nekoliko puta u suradnji nekoliko vijećnika županijske skupštine tražili njihovu odgovornost. Smatramo da je ključno smijeniti ravnatelja Baliju, nadležno upravno vijeće na čelu sa Lorisom Rakom, te Almedinu Hasić koja je sudjelovala u izdavanju građevinske dozvole. To smo već nekoliko puta ponovili i današnji naš zahtjev išao u smjeru, ponovljenom smjeru svih tih, dakle, zahtjeva i njihovoj smjeni. Naime, smatramo da nakon iznošenja svih ovih, dakle, dokaza, zaista možemo reći da ukoliko župan ništa ne poduzme, dakle, ne smijeni odgovorne i ne preuzme zaista političku, pa rekla bih čak i moralnu odgovornost za cijeli projekt Mrtvaška, možemo reći da slobodno stoji iza svega navedenog.
Inače, mi smo danas postavili upit i Lučkoj upravi u Malom Lošinju i Županiji, nadajući se dobiti njihove odgovore na vaše zahtjeve. Iz Županije nam se do početka emisije nisu javili. Međutim, javili su nam se iz Lučke uprave županijske, dakle, u kojoj su rekli da iako je onaj dokument, ja ću ga sad opet pokazati, dakle, da iako je dokument datiran 11.6., da su oni za njega saznali tek 14.6., dakle, da su saznali nakon prosvjeda za njega, a da su nakon toga Klema morali platiti zato što je trebao neko čuvati gradilište dok se ne sanira, a da za trošak broda koji je još johoho vremena nastavio ploviti za Mali Lošinj nisu nadležni oni, nego je nadležna Agencija za obalni linijski promet. Pa vjerujem da je zaista teško vjerovati da komunikacija u 21. stoljeću ne ide i putem maila. Naime, ako je izvođač radova Texom Oil rasvrgnuo ugovor 11.6., zaista mi je teško vjerovati da oni to nisu znali na dan kada je započeta policijska akcija, dakle 13.6. No čak i ukoliko to, dakle, prihvatimo, onda isto tako možemo se pitati zašto su nakon toga svejedno nastavili, dakle, sa plaćanjem zaštitara, koji zapravo za koga je trebao čuvati upravo nepostojeće gradilište. Slažem se dakako da njihova nadležnost nije vraćanje linije i da se spomenuto plaćalo, dakle, iz drugih javnih sredstava, no jednako tako opetovano smo ponavljali tijekom ljeta za vraćanje spomenute linije, no ona se dogodila tek prije nekoliko dana i, kao što sam rekla, vraćen je samo taj morski dio linije, još uvijek nije vraćen ostatak linije, dakle, samim terenom, odnosno kopnom, od Mrtvaške do Malog Lošinja. Problem sanacije sam već istaknula, dakle, bez obzira što se govori o sanaciji i što je potrošen određeni iznos, dakle 200.000 kuna, luka u potpunosti nije sanirana, a kamoli dovedena, dakle, u njezino prvobitno stanje. Što sada očekujete od župana Komadine? Hoće li to na neki način ipak isprovocirati njegovu reakciju, ova dokumentacija koju objavljujete, ili će možda župan čvrsto odlučiti stati iza svojih ljudi koji su bili uključeni u ovu priču? Mene bi ugodno iznenadilo da župan zapravo ima određenu reakciju. Župan se danas, zanimljivo je, na svom jutarnjem kolegiju prije same naše presice vrlo, rekla bih, grubo osvrnuo na presicu koju još nije čuo. Neću se osvrtati na spomenute izjave. Ja bih samo rekla da je župan Komadina već zaista prošlost i to već i u njegovoj stranci znaju. No, naravno, ne možemo očekivati jednako tako neku njegovu reakciju. Župan je, nažalost, rekla bih, majstor u izbjegavanju odgovornosti. No, ukoliko ništa ne poduzme, niti ovaj put, to će jasno dati do znanja da zapravo i on sam preuzima odgovornost za cijeli ovaj postupak. Jer je ono što posebno osuđujem, da netko s pozicije vlasti, a to je u ovom slučaju župan Zlatko Komadina, dugogodišnji župan Primorsko-goranske županije, vrlo grubo nastupa prema stanovnicima ove županije, jednog pučinskog otoka Ilovika, i daje im tu punu podršku. Gospođo Rinčić, čekamo eventualni odgovor i reakciju Županije Primorsko-goranske i župana Komadine. Pratimo i dalje ovu priču koju su, da rezimiram, stanovnici Ilovika zaključili da imaju dokaze o milijunskoj šteti koja je nastala nakon što je razvrgnut ugovor o gradnji sporne luke. Postavio pitanje zašto se mjesecima ta informacija skrivala. Puno hvala na uključenju u naš program. Najljepša vam hvala. Pozdrav.